Ovoga vikenda na rasporedu je treće kolo treće Hrvatske nogometne lige Istok u kojem oba predstavnika Vukovarsko-srijemske županije pred sobom imaju domaće obveze. Ivankovački Bedem sutra dočekuje Koprivnicu, oba suparnika u uvodna dva kola uknjižila su polovičan učinak, imaju po pobjedu i poraz i to, zanimljivo, po gostujuću pobjedu i domaći poraz. Bedem je na startu prvenstva, podsjetimo, kod kuće poražen od Čepina pa je u drugom kolu slavio u Đakovu. Koprivnica je pak na premijeri pobijedila u Čakovcu 5-2, a onda je na svom travnjaku izgubila od BSK. Očekuje se zanimljiva utakmica u kojoj će Bedem biti jači za Matu Bajića, negda Cibalinog prvotimca koji je stekao pravo nastupa za Ivankovčane. Vukovar 1991 u trećem kolu na igralištu u Borovu naselju, na kojem od ove sezone opet igra sve domaće utakmice, dočekuje drugu momčad Osijeka. Objema nedjeljnim utakmicama početak je zakazan u 17 sati.